U čast 450. godišnjice povijesne bitke koja se odigrala 19. kolovoza 1557. godine, kada je nad nadmoćnom turskom vojskom koju je predvodio bosanski paša Ferhat zabilježena jedna od najznačajnijih pobjeda hrvatske vojske koju je predvodio kapetan Lenković sa svojim uskocima, 2007. godine na povijesnom lokalitetu je u zajedničkoj organizaciji mjesnog odbora Svete Helene, turističke zajednice Svetog Ivana Zeline i Vitezova Zelingradskih po prvi puta održan viteški turnir koji je do danas prerastao u tradicionalnu manifestaciju koju je posjećivalo i do 50.000 posjetitelja iz svih predjela Lijepe naše i inozemstva. Nažalost, ove godine izmještanima Svete Helene nerazumljivih razloga viteški turnir je izmješten sa povijesnog lokaliteta na prostor nekadašnjih bazena u Svetom Ivanu Zelini, a žitelji i mjesni odmor Svete Helene kao sudionici organizacije turnira i kao šira zajednica ostali su neugodno zatečeni ovim jednostranim činom koji se bez najave i koordinacije provodi kao volja pojedinca, što ostavlja trajne štetne posljedice na lokalnu zajednicu. Mišljenje odbora i žitelja je da se tradicionalni turnir trebao održati na povijesnom prostoru, dok se turnir u Zelini mogao održati kao nastavak priče o vitezovima, što bi bila platforma za jedinstvenu turističku ponudu Zelinske regije kojom bi se istaknula na turističkoj karti regije i Europe. Obzirom da su žitelji i mjesni odbor Svete Helene ostali bez potpore ranije spomenutih partnera, nije im preostalo ništa drugo već organizacija skromne obljetnice. Stoga je 25. svibnja ove godine održana sveta misa u kapeli Svete Helene uveličana gostima iz udruge Kuburaša Marija Bistrica, koji su nakon mise obljetnicu obilježili ispaljivanjem hitaca iz Kubora, što su popratili gosti i mještani Svete Helene, Brezovca, Goričanca, Vukovja i okolice. Yeah.